Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jedno izdanje emisije Osvrt. Večeras govorimo o turizmu na području grada Solina i grada Kaštela. Sa mnom u društvu su Jelena Stupalo, direktorica turističke zajednice grada Solina. Dobra večer i dobro mi došli. Dobra večer, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. I gospođa Nada Maršić, direktorica turističke zajednice grada Kaštela. Dobra večer i vama. Dobra večer i vama i gledateljima, naravno. Zakoračili smo već dobro u 2019. godinu i Kaštela i Solin bilježili su odlične turističke rezultate tijekom cijele prošle godine. Pa evo, možemo započeti sa Solinom. Što očekujete zapravo od ove turističke godine? Pa evo, nadamo se iskreno da će biti jednako uspješna kao turistička 2018. budući smo je završili sa u velikom plusu, dakle porastom od 43% u dolascima i 35% u noćenjima. Nadamo se naravno da će privatni smještaj i dalje se razvijati i rasti, da će biti još novih ulaganja u hotele, mada je to manje izgledno, ali evo, to je ono što je Solinu potrebno. A što se tiče naših turističkih proizvoda i manifestacija, uistinu vjerujemo da ćemo zadržati ići u korak sa dosadašnjim rezultatima, da će svi naši sugrađani, svi turisti, dragi gosti grada Solina biti zadovoljni s onim što smo za njih priredili. Iz godine u godinu taj privatni smještaj raste, nisu to neki veliki broj, nisu to velike brojke, ali čovjeka zapravo veseli kad vidi da svake godine novi se iznajmljivači odlučuju na takvu vrst zarade. Točno, pa evo, uvijek volim istaknuti, prije 8 godina kad sam došla u TZ Solin, imali smo samo 20 ležaja u privatnom smještaju. Sad ih ima 800. Što je zapravo nevjerojatno. Grad s tolikim potencijalom 20 samo. Točno, a sad ih je 850 ležajeva u privatnom smještaju. Samo, na primjer, na kraju 2017. ih je bilo oko 500-tinjak, tako da je značajan porast. No naravno, Solinu je i dalje riječ o samo 1200 ležajeva ukupno. Dakle, imamo dva hostela, to su zaista male brojke, tako da ne možemo mi tu, dok god ta turistička infrastruktura u vidu smještajnih objekata ne bude pratila naš razvoj, onda zaista sve naše investicije u turističke proizvode i u manifestacije i promociju neće uroditi tolikim plodom. Tako da se evo nadamo da će grad Solin prepoznati privatni investitor i da će biti još ulaganja i u hotele i u hostele. Kaštela, s druge strane, imaju jako veliki broj privatnih iznajmljivača u svih 7 kaštela. Pa i tako je, imamo jako veliki broj, ali imamo iste, mogu reći, ove nedostatke koji Solin. Zapravo nam nedostaje hotelskog smještaja. Naime, evo, kolegica je došla u Solin prije 8 godina, ja sam već 10 godina u turističkoj zajednici grada Kaštela. Kod nas je došlo do kompletne promjene strukture. Naime, tada kad sam ja došla, Kaštelanska rivijera imala, odnosno hotel Palas i Resnik, su bili nositelji razvoja turizma u Kaštelima. Kao kuće, a Kaštelanska rivijera zapravo je bila lokomotiva razvoja što se tiče turističkog sadržaja. I bilo je nekih 170-ak privatnih iznajmljivača. Sad privatnih iznajmljivača ima, neću reći 10%, ali nekih 1400 već. Ali nemamo hotela Palas, turističko naselje Resnik, odnosno hotel Resnik radi u značajno smanjenim kapacitetima. Imamo mi brojčano 7 hotela, hostel i tako. Imamo mi toga brojčanog, ali to su zapravo privatne investicije i relativno mali kapaciteti. I tako i Kaštelima, isto koji u Solinu, zaista fale veliki, veći hotelski smještaj sa ovim pratećim sadržajima. Što se zapravo dogodilo u Kaštelima s obzirom da imate dugu tradiciju turizma, preko 100 godina? Tako je, mi ove godine obilježavamo 110 godina organiziranog turizma u Kaštelima. Došlo je do jednog spleta nesretnih okolnosti, ja tako mogu to reći, jedne nesretne privatizacije što se tiče Kaštelanske rivijere, odnosno hotela Palas, i tu se sve zakočilo. Veći investitori možda nisu, ili je to bilo preskupo, ne znam detalje da bi o tome mogla razgovarati, nisu ušli u tu veliku investiciju sa hotelom Palas ili sa obnovom hotela Resnik, koji je isto tako jedan prekrasan hotel sa predivnom plažom, položajem, sa nekih 130.000 metara kvadratnih potencijala i za sportske, i za kongresne, i za svakakve druge sadržaje. Međutim, nije došlo do te investicije, ali su zato privatni iznajmljivači prepoznali trenutak i jedan veliki broj
objekata u Kaštelima koji nisu imali građevinske dozvole i tako. Prepoznali su trenutak kad se mogla napraviti legalizacija tih objekata, napravili legalizaciju i zato sad imamo 1000 i više od 400 privatnih iznajmljivača koji su sa najmanje 3 zvjezdice. Dakle, najveći broj ih je zapravo sa 4 zvjezdice u svojim kućama i apartmanima. Prije jedno 3 godine mi smo imali 3 registrirane kuće za odmor. Sad ih imamo više od 130. I to samo govorim za područje grada Kaštela koje je samo jednim malim dijelom prešlo preko Kozjaka. Dok naše zagorske općine, Primorski Dolac, Lečevica, Prgomet, oni imaju značajan broj zanimljivih, lijepih i izvrsno uređenih kuća za odmor. Dakle, u neposrednom zaleđu grada Kaštela, što je sve izvanredan potencijal Kaštela. Kaštela su imala i sad imaju prekrasne plaže, kod nas nikad nije gužva, iako smo ove godine, kolegica kaže, stvarno čestitam na izvrsnim rezultatima i postocima, Kaštela su ove godine oko 20% imali povećanje odnosu na prethodnu godinu. Ali mi smo već sad skoro na 600.000 noćenja. Nisu li to već gotovo predratne brojke? Mi smo već davno prešli predratne brojke, jer smo nekada su Kaštela bila u sklopu zajednice općina Splita, pa se to drugačije i brojilo. Ali zadnji rezultati koje sam ja imala, koje imam kao službene rezultate, to je nekih 380.000 noćenja. Jer, kažem, drugačije su se evidentirala noćenja. Tako da smo mi već davno prešli predratne brojke i mi zaista imamo impresivne rezultate. Ako se uzme u obzir da kad bi imali hotele, da bi onda to mogli pričati o cjelogodišnjem turizmu. Iako kao i Solin i mi isto se trudimo kroz različite promocije i manifestacije tijekom cijele godine, pa tako tradicionalno je već Kaštelansko ljeto, to posebno ne trebamo spominjati, ali kroz Kaštelansko ljeto, kad je najveći broj gostiju, radimo i promociju našeg brenda Miljenko i Dobrila. I ove godine će to trajati nekoliko dana, početkom 8. mjeseca, sa izvrsnim programom. Ali u pred i posezoni Kaštela su puna događanja, od upravo završenog adventa u Kaštelima, koji je skoro 5 tjedana. Mi već sad, naravno, Kaštela su specifična i mogu reći da sam na to i ponosna da veliki dio poslova uz veliku podršku i turističke zajednice i grada Kaštela odrađuju naše udruge kojih je bezbroj. Tako isto ovo sad, već nakon adventa, već su odavno počele pripreme, ali već od 8.2. čini mi se ide primopredaja ključeva grada maškarama i kreću skoro mjesec dana kaštelanskih maškara. One završavaju 5. Na pokladni utorak, a mi u tom razdoblju 4.3. je dan grada Kaštela, pa osim maškara imamo još niz manifestacija posvećenih Bogat gradi Kaštela. Program je pred nama, dakle imat ćemo u čemu uživati. Nada je malo prije spominjala sve više kuće za odmor. Kuće za odmor cvjetaju, mogu slobodno tako reći, i u gradu Solinu, točnije njegovim rubnim dijelovima i u Rupotini, ali u Mravincima i Kućinama. Točno, evo, osim apartmana, najviše zapravo imamo kuće za odmor na području Rupotine gdje je predivan pogled na Splitski arhipelag, ali isto tako i u Kućinama i u Mravincima. I zaista to su prekrasne vile s bazenima i vidi se, evidentan je trud naših iznajmljivača da obogate svoje sadržaje. Tako da možemo biti zadovoljni. Mislim da je negdje do 30 ukupno kuća za odmor, ali u svakom slučaju taj brojka neprestano raste. Dakle, dok se recimo u centru Solina se uglavnom riječ o apartmanima, u prosjeku su zapravo 3 zvjezdice, no naravno imaju onih kuća za odmor kao i apartmana koje su sa 4 zvjezdice, ali nekakav prosjek je više 3 zvjezdice. Prosjek koliko se gosti zadržavaju je zapravo više od 3 dana, što je dosta dobro. Točno. Inače, to je prosjek ukupni za grad Solin, no kad gledamo privatni smještaj, to je prosjek i do 6 dana boravka, kada dolaze obitelji s djecom koje se zaista mogu iskoristiti to vrijeme za obilazak okolnih gradova.
Osim toga, kad gledamo hotele i hostelski smještaj, tu je prosjek 2 do 3 dana. Siječan je većinom razdoblje odmora, ali u ovih dana u brojnim općinama i gradovima kuha paušal za privatne iznajmljivače, mnogi strahu u posebice u Splitu. U skladu s nedavnim zakonskim izmjenama, dakle općine i gradovi moraju do kraja mjeseca odrediti visinu poreza za male iznajmljivače. Riječ je o paušalu poreza na dohodak koji se do sad plaća od 150 do 300 kuna, a sad bi se trebao plaćati od 300 do 1500 kuna. Kakvo je stanje u Kaštelima? Pa u Kaštelima, sukladno dogovoru i razgovoru sa gradonačelnikom, kako se to treba donijeti do kraja ovog mjeseca, stav je bio i gradonačelnika i takav će prijedlog ići prema gradskom vijeću koji donosi tu odluku, da će stanje ostati kao što je bilo i prethodnih godina. Dakle, u Kaštelima neće doći do promjene paušalnog poreza za privatne iznajmljivače. To je ono što imam baš ono čvrsto obećanje od strane gradonačelnika grada Kaštela. Koliko će to biti? Dakle, 300 kuna? 300 kuna maksima, to je maksimalno po krevetu. A Kaštela imaju samo jedno mjesto sa A kategorije, dakle Kaštel Štafilić. Druga mjesta su B ili C kategorije, znači još i niže, s tim da Kaštela imaju na taj iznos i prirez, pa recimo u A kategoriji zapravo poreza i prireza iznajmljivači plaćaju 325 kuna po krevetu za cijelu godinu. Je li po vama ovo bio zapravo dobar potez što se prebacilo na lokalnu samoupravu? Pa čini mi se da da. Čini mi se da da, jer se na jedan način i raspodijelila nekakva odgovornost. Čini mi se da gradonačelnici i načelnici možda sa više razumijevanja i sa više pažnje prilaze ovom problemu, jer, kažem, znaju zapravo situaciju na terenu i zapravo ova ideja našeg gradonačelnika da neće mijenjati taj porez, vjerojatno nakon što je iskalkulirao koliko bi to zapravo donijelo više sredstava gradu, smatraju da to nisu takva sredstva da bi imalo smisla dodatno opteretiti naše privatne iznajmljivače, i zato mislim da je to bio pametan i dobar potez. A s jedne strane to je takav jedan stav, a s druge strane je i poticaj za ostale, dakle, koji žele ulagati u Kaštela, koji dalje žele ulagati u privatni smještaj, da se tu u gradu Kaštelima ipak gleda blagonaklono i na jedan način poticajno prema tom privatnom ulaganju. Kakav će biti u Solinu paušal za privatne iznajmljivače? Ne mogu još sa sigurnošću reći. Do kraja mjeseca će se utvrditi, ali kao što rekla kolegica, neće se značajno mijenjati. Dakle, ostati će prilike na sličnoj razini kao što je bio i prošlih godina. U razgovoru s vašim kolegama iz drugih turističkih zajednica, koliko će možda utjecati ovaj porez ako će ići negdje više? Znamo da od 300 do 1500 kuna može koji grad definirati porez kako god želi. Koliko će to zapravo biti udar za iznajmljivače, odnosno hoće li ta cijena utjecati na cijenu apartmana možda? Pa sigurno da hoće, jer sama ova situacija, ako bi se dogodila da gradovi i općine ne donesu odluku do kraja ovog mjeseca, pa da porez ide automatski na 750 kuna, to je već značajno opterećenje za privatne iznajmljivače, i smatram da bi oni to svakako onda trebali ugraditi u neku buduću kalkulaciju cijena, jer to je bitno opterećenje, svakako je bitno opterećenje, i oni tim velikim porezom oni nemaju mogućnost, nije to takva djelatnost da oni mogu sad promijeniti općinu i doći u Kaštela iz, na primjer, iz neke druge općine ili grada koja je podigla značajno porez. Ne mogu, jer su napravili ogromnu investiciju upravo u tom gradu po nekim određenim uvjetima. A sad se ti uvjeti mijenjaju, što je naravno da je za njih nepovoljno. Kad spominjemo siječanj, onda svakako moramo ukazati da u Solinu siječanj definitivno nije dosad. Ono, ovih se dana održava treći po redu Solin Winterfest, koji će se održavati sve do 14. veljače. Solinjanima i njihovim gostima ponudit će se brojna događanja, a kroz 4 će se teme pokušati prikazati sva kulturna, prirodna i vjerska baština grada Solina. Protekli godina pokazao se kao dobar pogodak. Kakva su očekivanja za ovu godinu? Pa evo, vjerujemo, ovo je već treća godina za redom da organiziramo u suradnji s gradom, sa javnom ustanovom kulturi Zvonimir i svim ostalim dionicima.
i vjerujem da će odaziv, a vidim sudeći po tome koliko je već prijavljenih za pojedina događanja, da će izvrstan biti odaziv. Najviše je zapravo riječ, osim naših sugrađana, ljudima koji dolaze s područja i Splita i Kaštela, Trogira, dakle cjelokupna okolica. Naravno, nadamo se i da će pojedini turisti koji vore u ovom razdoblju siječnja i veljače odlučiti posjetiti neke od naših događanja. Rekli ste, dakle, riječ je o projektu Zimskog festivala kroz 4 tematske cjeline. Zaista smo pripremili za svakoga ponešto, za sve ciljne skupine, od radionica za djecu do plesnjaka, razgleda, izleta. Dakle, zaista jedan bogati program s više od 20 događanja i ja uvijek volim istaknuti ovaj Winterfest je rezultat timskog rada, jer da nismo zapravo se svi uključili u taj projekt ne bi bilo moguće realizirati. Stoga koristim evo i ovu priliku da zahvalim prije svega gradu Solinu na potpori u financijskoj i organizacijskoj, ali i svim ostalim dionicima koji su se uključili sa svojim događanjima. I vjerujem evo da će ovaj biti uspješan kao i prošli i da ćemo nastaviti ga održavati u sljedećim godinama. Festival je započeo proteklog tjedna jednom lijepom gastromanifestacijom Patka na solinski način, ali bit će tu i plesnjaka, radionica pa i čak izleta. Pa točno, evo nas u subotu nas očekuje izlet Doživi obliku u salonu koji je već popunjen i već imamo ono, listu čekanja, dakle, za taj izlet koji će uključivati obilazak salona i kuće Parač. Osim toga, organizirali smo izlet Tragovima turskih vremena 26. siječnja koji će uključivati obilazak Gradine i Kliške tvrđave uz potporu općine Klis. Zatim tu je zanimljiv izlet Staza Gospe Sinjskoj u Ramu i obilazak svetišta Gospe Sinjske uz potporu turističke zajednice grada Sinj. I svi su ti izleti već popunjeni. Čim smo zapravo pustili informaciju medije, oni su popunjeni u roku 2-3 dana. Tako da definitivno da ćemo ponoviti u sljedećim godinama opet neke od izleta za koje postoji izniman interes. Čeka nas, kao što ste spomenuli, plesnjak i zanimljiva predavanja, a sve ćemo završiti jednim lijepim plesnjakom na Valentinovo. Kako sve lijepo završava, uvijek mora biti tako vezano za te lijepe neke datume. Što se tiče zapravo samih događanja u zimskim mjesecima u gradu Kaštela, što nam Kaštela mogu ponuditi? Osim, evo sad, i sami ste rekli, kreću uskoro i maškare, to će biti jedna posebnost i zanimljivost u gradu Kaštela. Tako je, grad Kaštela već je tradicionalno grad maškara. Mi imamo 3 karnevalske udruge u Sučurcu, u Kaštel Kambelovcu i u Donjim Kašteljima, koja ova u Donjim Kašteljima ima najveću tradiciju, najdulje postoji i najveći karneval zapravo sa njihovim karnevalom, karnevalskom povorkom završavaju dani karnevala. Ove godine će to biti 5.3. a počinju 8. veljače primopredajom ključeva grada, jeli, između maškara i gradonačelnika. I sva ta 3 društva naša rade karnevalske povorke i karneval za odrasle i za djecu, a 2.3. karnevalsku povorku imaju Sučurani u Kašta Sučurcu, a na večer je veliki maskembal u šatoru. Oni obilježavaju zapravo 20 godina svoga djelovanja, a kako sam i rekla, glavna završnica karnevala je na pokladni utorak u Donjim Kaštelima na rivi u Kaštel Starome i to organiziraju zapravo donjokaštelanske maškare, ali svim našim maškaranim udrugama dolaze njihovi prijatelji iz drugih gradova, iz Hrvatske, a iz inozemstva znaju doći i zaista to bude jako zanimljivo i bogati i jedan poseban program, tako da smo mi, evo recimo, ispunjeni tim karnevalskim događanjima i posebnost je opet 4.3. je dan grada Kaštela. Opet nekoliko dana prije i poslije toga imamo događanja razna vezana za svečanost obilježavanja grada Kaštela. Već krajem 4. mjeseca Kaštela su se bazirala na Kaštelansko kreativno proljeće. Kreće 7 tjedana kreativnog proljeća. Svaki tjedan je na neki način posvećen na drugoj temi, a kroz sve tjedne se provlači gastronomija, jela, vina, crljenak posebna kaštelanska jela, dani od boba koji su već tradicionalno se događaju i oni su dio cijele te priče, naravno, i najposjećeniji, mogu to reći, kaštelanski praznik cvijeća u to uklopljen. Mislim,
7 tjedana zaista zanimljivih događanja koje praktički traju do 15.6. kad je već uvelike počela turistička sezona, možemo to tako reći. Ove godine nam je Uskrs zapravo dosta kasno, krajem 4. mjeseca, tako da će nam sezona onda nešto kasnije krenuti. Uvijek se nekako Uskrsni blagdan veže za prve goste. Tako je. Nama bi zapravo svima više odgovaralo. Evo, malo ranije. Malo ranije da to bude. Tim više što mi, evo, osim što smo jedni do drugih... Još kad bi nam se potrefilo lijepo vrijeme, bilo bi savršeno. Osim što mi graničimo kao Solin i Kaštela, izvrsno i surađujemo na različitim zajedničkim projektima, pa evo, mi zapravo infotočku u Zračnoj luci, koja je zajednička za cijelu županiju, a vode je turistička zajednica grada Kaštela, surađujemo sa svim turističkim zajednicama koje u tome žele sudjelovati. I zapravo veliki broj naših turističkih zajednica ovdje u našoj okolici jako dobro surađuje bez obzira što nismo formalno u klasteru. Evo, Infodesk u Zračnoj luci nam je bio prvi projekt, a onda zajednički nastup i u Stuttgartu sa klasterskom brošurom koji je upravo sad se odvija sa našim informatorima, a i u Berlinu na velikom turističkom sajmu sa opet sa klasterskom brošurom, znači naše klastera. Koji je krajnji cilj? Zapravo, koji su to gosti na koje vi ciljate? Koja nova tržišta otvara grad Kaštela? Grad Kaštela je zapravo na neki način potakao domaće tržište, jer smo lani, znači povodom Valentinova, radili jednu veliku promociju u Zagrebu. Miljenko i Dobrila predstava, kaštelanska kulturna baština na trgu Bana Jelačića, pjesme i plesovi Kaštela i kaštelanski crljenak koji je promocija radila Muzej grada Kaštela kroz izložbu arheološku, tema koje su opet bile ove čaše megarske na kojima se po prvi put vidi vinova loza. I ta nam je promocija donijela lijepi postotak od više od 30% više domaćih gostiju. Ne samo ta, ali čini mi se ta najviše, više od 30% više domaćih gostiju u Kaštelima. Iako mi po rezultatima prošle godine imamo i više od 50% gostiju više sa britanskog tržišta, ove godine i to sad krajem mjeseca siječnja, točnije rečeno 30. siječnja, imamo promociju grada Kaštela u Londonu, u Veleposlanstvu Republike Hrvatske. Opet, posebnost ove promocije je upravo u zajedništvu. S jedne strane smo naišli na jako veliku podršku veleposlanstva, odnosno gospođe Davorke Žanić-Dražić koja tamo radi i koja je puno odradila na promociji i na pozivanju naših ciljnih skupina kojima želimo zapravo predstaviti i kaštelansku tradiciju turističku, ali isto tako i kaštelansku gastronomiju, jer osim 110 godina turizma predstavit ćemo i kaštelanski crljenak kao pretka poznatog američkog simfandela, što je privuklo veliki broj i blogera i zaljubljenika, a i onih gastronovinara koji prate upravo vina i gastronomiju. A naravno, 30. siječnja je dan prije početka Međunarodnog sajma turizma Destinations u Londonu, tako da ciljamo i na turističke novinare, a tome se posvetila turistička zajednica, Hrvatska turistička zajednica, predstavništvo London, odnosno gospođa Ivana Šel, koju isto tako zahvaljujem, i njihovim trudom ove dvije gospođe smo zaista dobili i već potvrđeno nam je ovo birano društvo tih turističkih i gastronovinara, odnosno blogera. A odavde iz Kaštela, znači izložbu radi Muzej grada Kaštela, srednja škola Braća Radić radi slastice, jer su i oni isto sudionici naše prezentacije. A turistička zajednica grada Kaštela je naravno obuhvatila sve naše vinare koji proizvode kaštelanski crljenak i tako šaljemo 8 vina za degustaciju, naravno praćeni i nekim drugim sadržajima, tako da će to biti jedan cheese and wine event, možemo to tako reći, sve pod pokroviteljstvom naravno grada Kaštela.
I evo, mogu reći da bi mogli reći da je ovo jedan lijepi primjer ovog destinacijskog menadžmenta što se tiče grada Kaštela i naravno da nam je cilj britansko tržište, aviodestinacija koja najranije kreće, možemo tako reći, zajedno sa skandinavskim i najkasnije završava i ima jako veliki broj aviolinija za zračnu. Na povezano ćemo se vratiti nešto poslije. Vratimo se nakratko na Uskrs i jednu lijepu manifestaciju. To je na Uskrsni ponedjeljak doručak. Točno, mada bih istaknula prije toga jednu veliku manifestaciju koja je nama jako bitna za grad Solin, Međunarodni kongres povijesnih gradova, peti po redu, koji okuplja preko 150 sudionika turističke i arheološke struke, gdje već imamo potvrđene predavače iz Rumunjske, iz Češke, dakle turističku zajednicu grada Praga i gradsku upravu Beča i brojna druga povijesne gradove Hrvatske. I gdje zaista evo ove godine dodajemo jednu notu learn, dakle naš je slogan meet, share and build. Mi bi dodali learn iz razloga što ove godine proširujemo program i na stručno-znanstvena predavanja, ali što je bitnije da u nagrada Plautila koju dodjeljujemo za izvrsnost u prezentaciji zaštite baštine će dobiti još jednu kategoriju, a to je za izvrsne radove studenta i mentora na zaštiti prezentaciji, odnosno interpretaciji lokaliteta, gdje će student dobiti i novčanu nagradu, dakle za osvojena prva tri mjesta, i to nas posebno veseli. Mislim da će to biti izvrstan način da potaknemo studente da više, dakle, rade na upravo toj valorizaciji turističke baštine. Iza toga nam slijedi manifestacija koja je do sada bila Uskršnji doručak. Ove godine smo odlučili promijeniti koncept s obzirom da ćemo je raditi u Gašpinom Ljenici, jer smo prije radili sa hotelom Prezident Solin, a sada zapravo imamo još jedan hotel, pa zapravo radimo za sve goste za zajedničku manifestaciju. Dakle, biti će u susretu Uskrsu, dakle dan prije cvjetnice, gdje ćemo osmisliti razne radionice i kulturno-glazbeni program, kako bismo evo upravo tako u susretu Uskrsu pripremili nekakve, prezentirali koje se to slastice rade za Uskrs, na koji način se pripremaju i tako dalje. Kad je riječ o Solinu, veliki broj gostiju, vaš grad dolazi iz Velike Britanije, Njemačke, pa čak i Koreje. To su zapravo tržišta koja žele puno više od ljetnog odmorišnog turizma. Oni su gosti više platežne moći i njih jednostavno zanima kultura života. I vi se na tom bazirate. Točno. Dakle, naša tržišta, kao što ste rekli, prije svega je, gledajući ukupnu statistiku za prošlu godinu, to je azijatsko tržište, dakle Kina, Koreja, Tajvan i Japan i tako dalje. Osim toga, tržište Velike Britanije koje ste spomenuli, to je tržište koje nam najčešće dolazi u predsezoni i posezoni. To je uglavnom zlatna dob. Dakle, oni se najviše nekako dolaze, najviše dana, ostaju u Solinu, imaju priliku posjetiti sve naše znamenitosti, sve ih zanima, kultura, stil života, dakle jako su zainteresirani. Osim toga, ona tržišta koje sam primijetila u prošle godine da se pojavljuju su i Španjolska, Australija i Sjedinjene Američke Države. No, svakako, različiti gosti u apartmanima, odnosno privatnom smještaju i u hotelima. Točno, u hotelima se zapravo najviše to azijatsko tržište prisutno i to su grupe. Najčešće i prisutno je tržište Velike Britanije u hotelima, posebno ovo što sam spominjala, zlatna dob. A u obiteljskim, dakle, smještajnim kapacitetima je miks, moram reći. Imamo i tržište SAD-a i Australije, Španjolske i Francuske, tako da to su sva tržišta koja su nam zanimljiva i koje želimo razvijati. Koja su još tržišta koja bi mogli otvoriti u ovoj godini, na primjer? Pa u svakom slučaju, meni osobno, s obzirom na nekakav profil, na našu strategiju razvoja turizma, je zanimljivo skandinavsko tržište i francusko tržište. S obzirom na njihove činjenicu da ih zanima kulturna baština, u tom smislu želimo i to razvijati. Solin definitivno ima što za ponuditi, međutim koliko može zaraditi od toga, to je sad već drugo pitanje. Lijepo nam kažu Klišani, oni od Kliške tvrđave godišnje uprihode 3,5 milijuna kuna. Koliko Solin može od Salone? Od Salone trenutačno ne može jako puno, s obzirom da je riječ samo o nekakvih 27 tisuća dolazaka. Kad gledam podatke od 2014. godine, to je porast od nekih 11%. No, činjenica je da Salona je otvorena sa svih strana, dakle imamo jedan službeni ulaz, a jako puno i turista, ali i domaćih koji dovode turiste, koriste priliku i dovode turiste na mjesta gdje nisu predviđena za službeni ulaz. Tako da te brojke su sigurno i veće, ali definitivno nisu. Koliko je Solinu zapravo otegotna okolnost to što nema pod svojim
upravljanjem salonom? Pa svakako je, ali ja uvijek kažem, ako je postoji timski rad, sve se zasigurno da riješiti. Mislim, to je zaista potrebna jako uska suradnja i grada Solina i Arheološkog muzeja u Splitu koji upravlja salonom. I ta suradnja se vidi na ovome projektu Arheološki park Salona, koji je sada se odrađivala A faza, dakle projektna dokumentacija, i već u fazi B prijave na europske fondove će se realizirati, dakle, infrastruktura. Tako da vjerujem da smo evo na dobrom putu da ta salona zapravo dobije svu tu infrastrukturu koja je potrebna da zaživi zaista u svom punom sjaju i da evo nemamo više ovakvih dvojbi. Kad govorimo o kaštelima, imamo 7 kaštela, 7 kaštilaca. Što je s njihovom revitalizacijom? Pa u kaštelima je upravo u tijeku izrada projektne dokumentacije za perpetum baštine. Perpetum baštine isto je jedan veliki projekt više dionika, naravno sve pod vodstvom i u koordinaciji grada Kaštela i turističke zajednice i udruga i muzeja grada Kaštela, koji obuhvaća revitalizaciju nekih objekata, ali i objekata u Kaštelima, ali isto tako i objekata na Malačkoj, odnosno na Birnju, na Svetom Ivanu, kao arheološkog područja na vrhu brda, a na Malačkoj sa informativnim centrom. Ali problem Kaštela je na jedan način u tome što nisu svi kaštilci i dvorci u vlasništvu niti grada Kaštela, niti države, niti na neki način nisu jedan kroz jedan da bi se jednostavno moglo nešto, mislim, ništa nije jednostavno, da se razumimo, i čak kad je nešto u 100%-nom vlasništvu grada ili države, nije jednostavno provesti projekt i osigurati sredstva. Međutim, posebnost je u tome što u pojedinim kaštelima i kaštilcima ljudi žive, imaju svoje kuće i stanove, i nije baš jednostavno privesti svrsi na način kako bi bilo najbolje i kako mi mislimo da bi bilo najbolje što se tiče turističke ponude, a inače predstavljanja grada Kaštela upravo kao grada dvoraca, jer Kaštela zapravo su i dobila ime po kaštelima, odnosno utvrdama. Kad spominjemo nekakve novosti u Kaštelima, moramo svakako spomenuti vinsku kočiju koja je jako dobro zaživjela i zapravo na neki način brendirala Kaštela. Upravo tako. Evo, mi već godinama radimo od trenutka kad se utvrdilo da Zinfandel potječe zapravo iz Kaštela, iz Kaštela Novoga. Iz godine u godinu je to ipak potaklo, i naravno uz podršku i županije i grada Kaštela kroz sufinanciranje, potaklo je veliki broj mladih vinara u sadnju vinograda. Neki od njih su i zaljubljenici konja. Takava je upravo obitelj Kapov, koji su, dakle, imaju OPG, a jako, jako vole konje i tradiciju. I već godinama imaju kočiju, i veću i manju, i nošnje i za odrasle i za dječicu. I ove godine se napokon nekako to sve zaokružilo u jednu lijepu priču i kandidirali smo njihov projekt Vinsku kočiju, kojom bi se obilazilo, dakle, od Stare Masline kroz Kaštela, uz posjet pojedinim vinarima i degustaciju vina do njihovog OPG-a sa degustacijom i hrane i vina u jednu lijepu priču, i oni su dobili i 2 nagrade ove 2018. godine upravo za taj svoj projekt. Lijepo je čuti da ima sve više OPG-ova i na području Kaštela i Solina i cijele Dalmatinske zagore. Pa to je najbolji zapravo način da ljudi, odnosno proizvođači naši, vlasnici vinograda i vinari, se stave u nekakve zakonske okvire i na pravi način plasiraju svoje proizvode, jer kroz OPG mogu biti i proizvođači, ali isto tako mogu biti i turistički djelatnici na jedan način. Koliko su Solinjani zapravo spremni prezentirati svoje proizvode? Pa u svakom slučaju mi smo do sad, moram reći da nemamo neki veliki broj, bar ne nama, prijavljenih OPG-ova na području grada Solina. Ali ove koje imamo smo svakako uključili u naše aktivnosti. Na primjer, kad imamo manifestacije solinskog lonca, što su jeli naši stari, onda uvijek damo priliku, pa isto tako i kad radimo romantiku u Saloni, da se naši OPG-ovi prezentiraju, da prodaju svoje proizvode. Dakle, svakako smo
se potrudili otvoriti mogućnost i na nekakvim sajmovima gdje smo mi, dakle, bili suorganizatori ili smo participirali, smo ih pozvali da sudjeluju, ali kažem, to nije još neka velika brojka. Velika atrakcija zapravo tek postaje Kuća Parač. Točno, evo, to se nadam da i hoće. Dakle, riječ je o kući koja je u vlasništvu grada Solina, koju smo mi kao turistička zajednica grada Solina dobili na upravljanje kao javnu turističku infrastrukturu. Dakle, mi smo je, naravno, grad ju je uredio investicijski, dakle, ali smo mi se pobrinuli za sadržaje. Dakle, na katu imamo kolekciju amfora i etno zbirku koju je uredila naša vrijedna udruga Solinjani, a u prizemlju smo uredili stari komin, dakle, sa svim alatima koje idu kako bi prikazali život iz tog doba. Imamo već tradicionalnu radionicu antičkih novčića, mozaika, amfora i dakle ona ima svoj edukacijski karakter, zasigurno je, dolazi iz škole i vrtić, imaju svoje radionice, ali ima i dakle taj turistički aspekt jer je ona zadnja točka razgleda salone, uz amfiteatar je, tako da evo turisti prilikom dolaska, osim što obiđu kuću u stručno vodstvo, imaju priliku napraviti svoj novčić, ponijeti jedan novčić za uspomenu i uključene su im sva ona popratna infrastruktura koja zapravo ne postoji od ulaza u salonu do dolaska u Kuću Parač, dakle i sanitarni čvor i voda i bajam i počestimo ih, tako da zaista mislim da se lijepo osjećaju po reakcijama turista, ta kuća zaista ima izuzetan potencijal. Čak smo počeli raditi rimske rođendanske radionice, ta kuća je pogodna i za najam, dvorišta za nekakva događanja. Dakle, ima jako puno mogućnosti i te mogućnosti ćemo dalje razvijati. Dašak antike možemo osjetiti u ljetnim mjesecima na manifestaciji Romantika u Saloni i pokušava se brendirati i antičko vjenčanje. Točno, evo ove godine 2018. dakle pa zadnje ljeto smo imali priliku prezentirati antičko vjenčanje u suradnji s našim hotelom i agencijom koja se bavi dakle tim vjenčanjima za strance. Tako da smo uz tradicionalnu borbu gladijatora i antički teatar u kojoj smo držali u amfiteatru imali jednu večer posvećenu antičkom vjenčanju gdje smo prezentirali kako to izgleda, kako je to nekad izgledalo, dakle kako je mlada izgledala, kako je mladoženja, kako je sam obred izgledao. Kušali smo tradicionalnu hranu iz tog doba u antičkom posuđu uz glazbu. Dakle, zaista jedan prekrasan događaj i ponovit ćemo ga sljedećim godinama i svakako naša sajam antičkih zanata na Malom Glorijetu. Tako da evo i ove godine planiramo romantiku saloni organizirati u ljetnim mjesecima u već tradicionalno solinsko kulturno ljeto. I istaknula bi manifestaciju solinskog glonca što su jeli naši stari koja se već niz godina od 2011. održava sa udrugom Solinjani u Gašpirom Ninici. Dakle, to su dvije ključne manifestacije koje su i dobitnici nagrade Simply the Best. Solin ima strategiju razvoja grada Solina od prošle godine. Kakva je situacija sa Kaštelima? Kaštele imaju strategiju razvoja, ali sad kroz ovaj perpetum baštine ona će se zapravo, ona je jedan preduvjet za cijeli taj projekt, ona će se još dodatno osmisliti i doraditi. Da. U kom smjeru ćete ići? Pa svakako je cijela priča bazirana na povezivanju kulturne baštine i turizma i čim boljem prezentiranju postojeće kulturne baštine koja je u Kaštelima zaista vrlo bogata. Kaštela postoje od prapovijesti do današnjih dana i kontinuitet života u Kašteljima, isto kao i u Solinu, je evidentan. Pa kažem, od te gradine na Birnju preko Malačke i nekoliko lokaliteta uz obalu u Kaštelima će biti uređeno i privedeno svrsi na način da će se na najbolji mogući način prezentirati kaštelanska tradicija i ono što se događalo u Kaštelima kroz stoljeća. Koliko je Solinu bila potrebna upravo ova strategija? Pa svakako nam je potrebno, naravno, da definiramo put kojim želimo ići. Dakle, ona je izrađena od 2018. do 2025. godine i ona definira Solin kao 2025. kao međunarodno priznatu destinaciju kulturnog turizma koja se zapravo temelji svoj razvoj na bogatoj arheološkoj baštini i blizini Splita, koju ne smijemo zanemariti s obzirom da turisti najčešće i dolaze u Solin, između ostaloga zbog blizine Splita, uz sve naše značajke, ali realno... To treba priznati definitivno. To je tako.
Točno, mislim, od toga ne treba bježati, to treba iskoristiti jer postoji određen segment ljudi koji će doći u Solin isključivo zbog arheološke baštine i to je ta niša na koju treba ciljati dakako. Ali velika većina turista dolazi zbog blizine Splita, a mi ih onda trebamo uvjeriti sa svojim događanjima, sa svojim atrakcijama. Sljedeće godine mogu doći slobodno u Solin i možda tu malo više koji dan proboraviti. I da prenesu svoje dojmove. Tako da smo mi kroz strategiju osim toga definirali i ključne turističke proizvode, to je svakako kulturni turizam, odnosno arheološko-povijesni, jer smo fokusirani na Salonu i ostale lokalitete. To je vjerski turizam, jer znamo da imamo najstarije Marijansko svetište u Hrvata. To je taj aktivni turizam, jer smo na padinama Kozjaka i Mosora i već, na primjer, tu imamo i zipline na Kozjaku i planinarske staze, pješačke staze, biciklističke rute. I zadnje je city break, s obzirom na blizinu Splita, da treba iskoristiti takvu mogućnost. To su nekakvi ključni turistički proizvodi koji smo kroz strategiju definirali. Gosti koji dolaze, njima zapravo ništa nije tako daleko, ni Omiš, pa uživaju u brojnim sve mogućnostima kojim zapravo Omiš nudi. Omiš sam spomenula zbog raftinga, zbog penjanja, zbog dosta atraktivnih stijena, a onda dalje mogu iz Kaštela i do Trogira koji sve je također UNESCO-ov grad. Bitno da se nalazimo na jednom jako lijepom mjestu iz kojeg mogu posjetiti brojne druge gradove, a onda da ne spominjemo možda nacionalne parkove Plitvička jezera ili Krka. Sve je to zaista jako vrlo blizu. I treba iskoristiti. Posebice treba iskoristiti zato što se u Kaštelima nalazi zračna luka koja je već u listopadu, zapravo to je prva luka u povijesti Hrvatske koja je 3 milijuntnog putnika dočekala u listopadu. No, upravo tako. Kaštelanska zračna luka bilježi izvrsne rezultate. To je ono što nam je svima u cijeloj Hrvatskoj, pogotovo nama ovdje u priobalju i otocima i zaleđu zanimljivo, aviogosti. Znači, to su oni koji zapravo otvaraju sezonu i zatvaraju je. To smo malo prije govorili. Kaštela, osim zračne luke, imaju luku nautičkog turizma. To je sve vrlo blizu. Ne samo Kaštela, luka nautičkog turizma i u Splitu i u Trogiru. Dakle, sve je to vrlo blizu i jedni određeni gosti, i to gosti bolje platežne moći, gosti iz destinacija kao što su skandinavske zemlje, Velika Britanija, što smo malo prije govorili, Rusija. Dakle, to su oni gosti koji dolaze i u pred i po sezoni i koji su izuzetni i potrošači i izuzetno su nam zanimljivi. A mislimo da smo mi upravo u prednosti baš radi toga što je zračna luka u Kaštelima i to se i vidi i po strukturi gostiju, jer kod nas u Kaštelima je različita vrlo struktura gostiju što se tiče sezone i ukupnove u odnosu na zimsko razdoblje kad su recimo prvi gosti Sjedinjenih Američkih Država po broju Koreje, Japana, Tajvana i takvih destinacija. Dakle, radi se o kružnim turama, očito. A preko sezone su ipak prvi gosti Poljaci, iako samo sa 18%, a odmah ih slijede Njemci sa nekih 15%. Nakon toga Česi, a onda su na četvrtom mjestu Hrvati, a već na petom mjestu Velika Britanija, odnosno Francuska na šestom mjestu, a iz svih praktički zemalja Europe i svijeta imamo goste, a upravo mislim da je razlog tome zračna luka i izvrsna povezanost sa cijelim svijetom. Koliko Solinu nedostaje lučica? Godinama se spominje i vjerujemo kako će i Solin doživjeti svoju lučicu. Točno, vjerujem da bi ta luka nautičkog turizma koja je u planu i koju nadamo se da će se realizirati, da bi zasigurno otvorila još potencijal Vranjica na kraju krajeva kao naše male Venecije, našeg malog mista koji isto bilježi porast u broju apartmana, dakle, na tom području gdje je najveći akvarij, morski akvarij u Hrvatskoj. I da bi zasigurno sa tom pričom rasli i ti ugostiteljski i smještajni kapaciteti i to bi bio jedan zamašnjak definitivno razvoj i uistinu se nadam da će se u nekoj skoroj budućnosti ta luka nautičkog turizma realizirati. Poštovani gledatelji, kratko ćemo predahnuti uz reklamni blok. Ostanite u drugom dijelu emisije U našem društvu.
Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalescima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Posebno posebne točkice, prijatelji djece, žive u bajkovitom svijetu i baš poput nas, različite su, imaju svoje najbolje prijatelje i svoje prve ljubavi. A ono što je najvažnije, čuvaju naše zdravlje jer čiste naše prstiće, a to rade tako što se tope na našim rukama. 80% svih virusnih i bakterijskih infekata dolazi od nečistih ruku. Antibakterijski gel upotrijebiti pažljivo. Prije uporabe pročitati deklaraciju i podatke o pripravku. Čuvajmo zdravlje naše djece. Prevenirajmo bolesti. Uživajte u blagdanima uz vrhunska maslinova ulja Orgula. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag i dalje pratite emisiju Osvrt. Mi dalje govorimo o turizmu. U turizmu je izuzetno važna sigurnost. Uz Kongres povijesnih gradova imamo jedan kongres sigurnost povijesnih gradova koji se održava, ako se ne varam, u ožujku, također u Splitu. Sigurnost je danas izuzetno važna, posebice stranim gostima. Mi smo zapravo postali, po mom mišljenju, hit destinacija nakon što su se zatvorila određena tržišta upravo zbog tih sigurnosnih razloga. Hrvatska se može definitivno i brendirati na takav način kao sigurna zemlja i naravno privući brojne goste iz drugih zemalja. Pa točno, evo na tragu kad pričamo na primjer o Solinu koji je definitivno siguran grad u smislu, dakle, kad pričamo o turistima i po nekakvim parametrima. Istaknula bih naše vijeće za prevenciju kriminaliteta, čiji sam i sam član, i koje prati kontinuirano statistiku, dakle, svih onih negativnih događaja koji bi mogli ugroziti sigurnost turista. I zasigurno, evo, vjerujem da naši turisti se osjećaju sigurno u našem gradu i dalje ćemo raditi kroz vijeće kao i kroz turističku zajednicu na unapređenju još tog osjećaja sigurnosti i naravno svih elemenata koji čine sigurnost. Odlična je suradnja sa policijskom postavom u Solinu, tako da nema straha za nijedan događaj. Što se tiče gostiju, uz sigurnost njima izuzetno važna i cijena. Koliko su mi skupa destinacija? Pa ja mislim da nismo skupa destinacija. Mislim da nije korektno pričati o nama kao skupoj destinaciji jer se trebamo uspoređivati sa sličnim destinacijama na Mediteranu i sličnim turističkim zemljama na Mediteranu i onda će se vidjeti da zapravo smo puno jeftiniji od njih u stvari. Sad možda momentalno Turska koja se ponovo vratila na turističko tržište, a opet iz sigurnosnih razloga je bila neko vrijeme ispala sa tog tržišta, kao država subvencionira avio prijevoz, svoju vlastitu ovu Turkish Airlines kompaniju, pa onda u tom smislu su na neki način prekonkurentni što se tiče nekim drugim avioprevoznicima, ali i za Hrvatsku voze neke niskobudžetne aviokompanije. A što se tiče samih smještajnih kapaciteta, hrane, pića, usluge u restoranima, mislim da smo tu na nivou uopće nekakvog prosjeka mediteranskih zemalja.
i to ovih tradicionalno turističkih i čak i nešto niži i mislim da tu ne treba smanjivati cijene. Koliko je kamp važan Kaštelima? Izuzetno je važan, ali ga nemamo. Naime, imamo neke male, dva mala privatna kampa koji su zaista sa malim kapacitetima, ali i kampovi su zapravo isto kao i luke nautičkog turizma specifične, jer privlače specifičnu klijentelu koja isto tako vrlo rano počinje sa sezonom i praktički su do kraja 10. mjeseca kampovi otvoreni i puni, jer su to ljudi koji vole prirodu, koji vole život u prirodi i kojima nije baš sunce i more broj jedan, iako vole biti bliski i sa, naravno, i sa suncem i sa morem i ne smeta ih malo hladnija temperatura. I dakle, i kampovi su ono što je jako bitno i mišljenja sam da bi ih trebalo biti puno više i šteta što ih nema više, jer to je jedan prostor daljnjeg širenja turističke ponude. Koliko su bitni hoteli sa svim svojim sadržajima, od, kažem, wellness programa, različitih do mogućih kongresnih sadržaja za nekakve kongrese, toliko su isto bitni i nautičari, odnosno nautički turizam, kampovi, ali i svi drugi selektivni oblici turizma koji bi mogli biti implementirani u ove naše sadržaje tijekom cijele godine kroz određene programe. A u srcu sezone ipak je svima najvažnije more i sunce. Naravno. Tako da u tom kontekstu moramo spomenuti plaže kojih je u Kašteljima zaista mnogo, a uređuje se za ljeto još jedna. Tako je, u Kaštelu Lukšiću se uređuje nova plaža sa svim mogućim sadržajima. Radovi su u tijeku, blizu mi je ured pa mogu to i potvrditi. Radi se punom parom. Kaštelanske plaže su zaista prekrasne, ne zato što tamo radim, tamo sam direktorica turističke zajednice, nego to činjenica. Ali vi ste nekako spominje i čistoća mora, pa dajte nam malo pojasnite kakva je čistoća mora posljednjih godina. Svaka naša mjesto ima nekoliko plaža, sad će ih Lukšić imati još plus jednu novu, pa čistoća mora je iz godine u godinu sve bolja i bolja. Zapravo, može se dogoditi sporadično da je neko mjerenje manje od izvrsnoga, ali su praktički plaže u Kaštelima izvrsne kakvoće. To je prema onim pokazateljima, službenim pokazateljima koji mjere Zavod za javno zdravstvo i koji su službeno objavljeni na njihovim stranicama, dakle svakome dostupni. To se može vidjeti što se tog dijela, službenog dijela tiče. Ali i na oko se može vidjeti da su zapravo i plaže i more vrlo čiste, fantastično održavane. U moru su se već odavno pojavili, bolje rečeno vratili, ježinci, loščure i svi oni pokazatelji što se zapravo i laički vidi da je more čisto. I Solin se može pohvaliti svojom plažom. Uređena je plaža Kosica. A točno, evo, uz plažu Kosica koja je zapravo dupke puna, dakle, svako ljeto, gdje zaista puno truda je dao i mjesni odbor Vranjic, naravno zajedno s gradom Solinom, je i naša mramorna koju zaljubljenici u tu plažu. S nestrpljenjem iščekujemo i njeno uređenje. Točno, točno. Dakle, riječ je o grupi entuzijasta koji su pokrenuli uređenje mramorne. Ta plaža jest uistinu lijepa i more je izuzetno čisto. Međutim, ona se nalazi zapravo u najnezgodnijem položaju s obzirom da je prepriječio i Hrvatske željeznice i s druge strane i Odine, dakle cjevovod. Tako da je, nažalost, pristup toj plaži problematičan. Ja se u srca nadam da će njihov trud uroditi plodom i da će uz potporu i grada, ali ne samo grada, ne ovisi sve o gradu, da će se uz potporu i drugih institucija koje su bitne, odnosno i firmi koje su bitne da bi se osigurao pristup, da će ta plaža zapravo postići svoju punu funkciju i onda možemo govoriti ne samo o plaži koja će koristiti našim sugrađanima, već na kraju krajeva i turistima. Solin je poznati kao vjersko središte, dakle prasvetište Gospe od otoka. Izgradnjom bazilike to će biti zaista jedan impresivan grad, impresivni vjerski centar gdje će sve više hodočasnika vjernika dolaziti. Naravno se postavlja pitanje i glorijeta i na gradskom vijeću vidjeli smo, dakle, da će se ići u uređenje glorijeta i kako bi taj cijeli prostor trebao izgledati, a nakon uređenja turistička zajednica će se preseliti tamo, pretpostavljam da vas to posebno veseli.
Točno, to nas posebno veseli s obzirom da nismo trenutačno u adekvatnim uvjetima. Dakle, jesmo lokacijom, ali dakle, sama zgrada je jako derutna i jako teškim uvjetima radimo. Kao što ste spomenuli da je Gospin otok Marijansko, dakle najstarije Marijansko svetište u Hrvata, izgradnja bazilike, primijetili smo zapravo naravno jako puno hodočasnika dolazi u to svetište i posebno na svom putu ka Međugorju i prihvat za takvu dakle, grupe ljudi, odnosno hodočasnika, odnosno njihov ulazak u grad je najčešće na Glorijetu, dakle, gdje mogu ostaviti autobus, mada to još nije uređeno, dakle to je ona prva točka gdje oni dođu. Stoga mi je logično da je na tom području, dakle području sada bivšeg kafea Glorijet, da se planira uređenje i parkinga za autobus i dakle gdje se planira preseliti turistička zajednica, tako da budemo zapravo zaista prva točka susreta sa ne samo hodočasnicima, nego naravno i drugim turistima i drugim turističkim grupama, individualcima, gdje će biti moći dobiti informacije, isto tako kupiti suveniri. Dakle, evo, zaista mislim da će to biti jedna uistinu kompaktna cjelina i jedan lijepi ulaz u grad. Seli se i turistička zajednica grada Kaštela u Kaštel Lukšić. Pa projekt Perpetum baštine zapravo u kojem sudjeluje muzej grada Kaštela predviđa dvorac Vituri koji bi bio u cijelosti muzejski izložbeni prostor. Mi smo sada momentalno u dvorcu Vituri na prvom katu. Osim nas, u dvorcu Vituri je i sad muzej grada Kaštela, ali tu je i gradska knjižnica, tu je i glazbeno društvo Biren, tu je udruga Bijači. Tako da zapravo je grad planirao preseljenje svih institucija osim muzeja iz dvorca Vituri, a za turističku zajednicu grada Kaštela je predviđena Vila Nika, koja je u vlasništvu grada 100% i koju grad Kaštela uređuje, zapravo planira njeno uređenje, pa bi se kad se završi taj projekt preuređenja Vile Nike, koja se nalazi u sam obalu u neposrednoj blizini hotela Palas, turistička zajednica preselila u te prostore. Evo, s obzirom da smo na kraju emisije, možemo samo spomenuti još i kulturna ljeta na području vaših gradova, izuzetno poznate manifestacije, ide i ove godine naravno. Sve ide i ove godine kao i prijašnjih godina. Meni je više teško govoriti o tome kad počinje Kaštelansko kulturno ljeto, iako ono počinje 1.7. završava 31.8. i obično bude stotinjak različitih vrsta manifestacija kroz to ljeto. Moram kazati da mi evo Kaštelansko kreativno proljeće završavamo 15.6. Već u prvom dijelu 6. mjeseca imamo jedan festival ljubavi kao Lovestock u tom smislu, nazvali su organizatori ga. Onda poslije toga već od 21. do 23.6. nam je nostalgija, 10. ove godine dani tradicije i naravno 1.7. iz dana u dan se događaju stvari, događaju manifestacije, počinje ono gro događanja kroz Kaštelansko ljeto, kroz opet je tu najprepoznatljiji večeri dalmatinske pisme, večeri folklora, dani Miljenka i Dobrile, a i sve naše udruge imaju svoja predstavljanja i folklorna društva i klape i sve ostale udruge koje se bave kulturom, kazalište za odrasle, kazalište za djecu, bezbroj događanja tijekom tih 60 dana, a čim to završi, već je sutra dan, festival Šalše i Salse i tako dalje. Nema odmora za vas. Slično stanje je u Solinu. Brojne gastronomske manifestacije očekuju nas tijekom ovoga ljeta, a u organizaciji javne ustanove u kulturi Zvonimir u suradnji s gradom Solinom i turističkom zajednicom ide i kulturno ljeto. Točno, evo, već tradicionalno solinsko kulturno ljeto se organizira, započinje zapravo u prvom tjednu srpnja i traje do Male Gospe, do Dana grada i naših blagdana Male Gospe, dakle do 8. rujna. Pregršt je tu događanja od našeg gradine, dakle utvrde iz turskog vremena u kojoj se održavaju brojni koncerti, nastupi kudova, dakle nekakve večeri folklora. Tu su i brojne predstave koje se održavaju u Tuskulumu, dakle u Saloni. Dakle, Salona je također scenski prostor. Naravno, tu je Međunarodni festival karikatura,
koji je već tradicionalan u gradu Solinu, Međunarodni festival puhaških orkestara koji organizira javna ustanova kulture Zvonimir, a mi zapravo se uvijek uklopimo u to sa svojim događanjima, sa romantikom, salon i solinskim loncem. No ono što bih istaknula, još su tri zanimljive gastro večeri, dakle u Mravincima i u Kućinama, gdje u Kućinama pričamo priču o medu, a posebno bih istaknula Vranjice, dakle večer Male Venecije u Vranjicu koja se pokazala iznimno zanimljiva, dakle, našim posjetiteljima. Tako da, evo, vjerujem da nas i ove godine čeka dugo toplo ljeto, puno događanja. Pratit ćemo vas i dolazit ćemo vam u posjet, što drugo reći. Pozivam sve naše gledatelje da se pridruže nekim događanjima u ova dva grada. Gospodo, hvala lijepa na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu i dobrodošli na naša događanja i vi gledatelji. Hvala lijepa još jednom. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije Osvrt. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav i laku noć.